Posljednji jadranski derbi ove sezone donio dvoboj petoplasiranog Hajduka i Rijeke koja je na četvrtom mjestu, s bodom ispred svog večerašnjeg domaćina. Splićane utakmicu dočekuju ohrabreni pobjedom na Maksimiru u prošlom kolu, dok je forma momčadi Surojevice također uzlaznoj putanji, nakon dvije uzastopne pobjede. U međusobnim utakmicama ove sezone Rijeka je uspješnija, uz jedan remi i dvije pobjede, od kojih jedna ostvarena na Poljudu, stadionu na kojem je Hajduk u posljednjih 15 jadranskih derbija slavio samo jednom. Zbog neprimjerenog skandiranja dijela svojih navijača na utakmici s Lokomotivom, Hajduk je kažnjen utakmicom bez gledatelja, što je Splićanima 18. kazna takve vrste u HNL-u. Hajduk s četvoricom u zadnjoj liniji. U sredini su Žradi, Jurić, Caktaš i dvostruki strjelac iz Maksimira, Mario Čujić, dok su napadačke pozicije zauzeli Eduok i Žairo. Rijeka kreće u formaciji 3-5-2. Na bokovima su Štefulj i Raspopović, a uz prvog riječkog strijelca Čolaka smjestio se bivši igrač Hajduka Franko Andrijašević. Hajduk bolje otvara utakmicu i prijeti u 6. minuti. Udarac Žaira brani 20-godišnji riječki vratar Ivor Pandur. Pandur je siguran i 6 minuta kasnije, kada zaustavlja pokušaj Josipa Juranovića. Evo je Rijeke u 17. minuti. Nakon kornera pokušava Antonio Čolak. Dvije minute kasnije Rijeka je opet u napadu. Lončar je pronašao Antonija Čolaka, najboljeg riječkog strijelca, kojeg Hajdukova obrana potpuno zaboravlja. Strijelac takvog kalibra iz ovakvih pozicija ne oprašta i to je 0-1. Čolakov 15. gol sezone. U 27. minuti Čolak i Lončar su zamijenili uloge. Čolak je sada razigravač, ali Stjepan Lončar nije strijelac. Velika prilika za goste ostaje neiskorištena. Hajduk ima prekid u 29. minuti. Ubacio je Žradi, a udarac glavom Stanka Jurića velikom obranom zaustavlja Ivor Pandur. U 36. u prilici za Hajduk je Mio Caktaš, ali Pandur se ponovno istaknuo. Tri minute kasnije, u 39. akcija Hajduka po lijevoj strani. Kombiniraju Čolina i Žradi koju pošla Vedoka. Mirna realizacija Hajdukovog Nigerica i rezultat je 1-1. 11. gol sezone Samuela Eduoka. No finiš prvoga poluvremena donosi još uzbuđenja. Andrijašević je zborio za loptu i prograo Lepinjicu, a ovaj na lijevoj strani nalazi usamljenog Štefulja. Ubacivanje idealno za Antonija Čolaka i gosti opet imaju prednost. Antonio Čolak je u središnjoj ulozi nešto kasnije. U sudačkoj nadoknadi riječki napadač je u skoku s Dimitrovom, koji završava na travnjaku. Sudac Damir Batinić vidi upotrebu lakta i Čolaku pokazuje crveni karton. No na intervenciju VAR-a Batinić odlazi pogledati tu situaciju i nakon dodatne provjere poništava crveni karton i pretvara ga u žuti. Hajduk prvi pokušao u nastavku. U 50. minuti udarac Žaira nije pogodio okvir gola. Do nove prilike trebalo je čekati 15 minuta, kada je Lončar uposlio Andrijaševića, no riječki kapetan nije uspio poentirati. U 67. nakon kornera lukav pokušaj Žaira, no za goste prvu vratnicu pokriva Filip Braut.
Iz kornera koji je uslijedio, Splićani su dobili 11-terac nakon igranja Raspopovića rukom. Siguran realizator je Mio Caktaš, koji svojim 18. golom sezone postavlja rezultat na 2-2. U 74. novi prekid. Caktaš je mogao Splićanima donijeti preokret, no lopta odlazi pored gola. Caktaš pokušava i 4 minute kasnije, nakon Juranovićevog kornera, bez promjene rezultata. 88. minuta, Juranović izvodi aut, Žeiro prebacuje prema Krekoviću, a goste od većih neugodnosti spašava Eskoval, od kojeg se lopta odbija u korner. U 92. minuti Rijeka kreće u kontranapad, koji opasnim udarcem završava Luka Capan. Posavec spašava Splićane. U 93. minuta donosi korner za goste. Lopta stiže do Galovića i Rijeka vodi po treći put ove večeri na Poljudu. Drugi Galovićev pogodak sezone i četvrti u HNL-u. Za konačan rezultat Hajduk Rijeka 2-3. Sretan sam, jako sam sretan, pogotovo zbog dečki da ide sad u garderobu, vesele se ko mala djeca. Znači, stvarno mi je stalo do ove utakmice. Još smo u nekoj utrki za ono što smo rekli, da ćemo se boriti do kraja. Što se tiče same utakmice, mislim da smo se jako dobro pripremili. Svaka čast dečkima, dobila je prava energija. Isto šteta stvarno da nije bilo gledatelja, ali mislim da je bila jako gledljiva utakmica iz tog aspekta, tako da evo, možda se nam je vratilo ono što u nekom između periodu kad smo po meni dobro igrali pa nas nije nagradili u nekom rezultatskom smislu, danas evo to se vratilo, tako da stvarno sam sretan a najviše za igrače jer su stvarno ulagali pa se nam u nekom razdoblju nije išlo, tako da pobjeda na Poljudu uvijek je lijepa. Teško je tu igrati, svi znamo. I što sam rekao, šteta samo zbog da nije bilo gledatelja, jer ja onda mislim da je to bila jedna utakmica na nekoj jako dobroj razini. Jako smo razočarani ovim krajnjim rezultatom, s obzirom na stanje na terenu. Uložili smo jako puno truda u ovoj utakmici i kontrolirali veći dio utakmice, stvorili jako puno prigoda, imali smo jako puno udaraca prema golu. Ali kao ovako izgubiš na kraju, normalno da moraš biti razočaran. To mi jesmo, ništa. Plaćamo još jedan danak možda na iskustvu, to nam je neću reći postrek za dalje, ali jedna škola sigurno je i nadali smo se puno više s obzirom na ovoliko truda koliko smo uložili, jednostavno smo se nadali da će to biti bolje, na kraju je razočaravajući rezultat na nas i mi jesmo razočarani zbog toga.